ha jenti, šta ćemo sad? Šta ćemo sad, ljudi? Jeste slušali možda krive ljude? Pa nemam pojma. Aj, vidjet ćemo. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, hello. Hello svima, tema će biti hello, kratka tema. Uh, za Hello nakon najnovijeg ugovora, nakon najnovijih vijesti. Evo pije se kavulja, coffee to go. Ovaj, šta želim reći danas? Uh, Amazon Prime. Amazon Prime, 260 miliona gledatelja uh, nakon što je potpisan ugovor sa Apple TV, nakon što je potpisan ugovor sa uh, Google Play, nakon Tubi, sada imamo Amazon Prime. Giganti. Giganti znači, giganti. Međutim, stavimo to sa strane, uh, dio kod Heloa koji je sad ovdje jako važan, uh, koji smo mi ovdje na kanalu, ako ste, pogotovo ako ste član kanala, onda znate koliko smo mi ranije već sve to uh, i otkrili i šta bi se moglo događati i u kojem pravcu bi možda moglo ići sva ta nagađanja uh, burn ovaj koji kreće. Sad idem jedan, jedan novi koncept, kaže zaboravite koncept watch to earn. Kao gledaj da zaradiš, znate ono play to earn, walk to earn i tako dalje. Uh, njihov koncept je sada dobro su ga brendirali je smislio svaka mu čast a njihov koncept će sada biti Watch to burn što to znači to znači dio zarade koju Hello Labs ostvari od prikazivanja showa na Apple TV na Amazon Prime na Tubi na Google Play na svim tim najvećim svjetskim platformama dio te zarada će se utrošiti na kupovinu tokena i na burnanje tokena, što znači smanjivanje količine tokena, tokena smanjivanje supplya, prva sezona, druga sezona, treća sezona, peta sezona i tako no dalje, na long term sve vam je jasno. Tako da po meni jedna jako, jako dobra vijest koju svakako treba pozdraviti jer Amazon je ipak jedan od najjačih svjetskih igrača, a ne može baš svatko doći naprijed partnerstvo sa najvećim svjetskim igračima kao što su Amazon Prime, Apple TV, Google Play, Sony Music, Universal Music i mnogi drugi. Hvala vam lijepo.